Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Taj dočeka, naročito kad nam gosti dolaze, ono što se veli vdavljave. Mnogi se na sam spomen mina stresu osjete nelagodu, a puno žrtava mina i danas oko nas samih, a nakon rata. U studiju Trend Radija pozdravljam Mladena Crnkovića, glasnogovornika Hrvatskog centra za razminiranje. Dobrodošli. Dobar dan, pozdrav svima vama u studiju, svim vašim slušateljima. Evo, volite Karlovac, volite se voziti po Karlovcu? Pa malo sam se danas duže vozio nego sam planirao, moram priznati, ali Karlovac je meni ugodan grad, tako da nije mi teško palo. No, okej. Ovako, ovo nije naše prvo druženje, Mladene, a tema će još dugo biti aktualna, nećemo gubiti vrijeme, zasigurno nismo dosadni, posebice Karlovčanima i ljudima u okolici. Slažete se? Slažem se djelomično, nećemo se još dugo družiti. Ajmo reći, ne znam šta je za vas dugo, ali planiramo do 2019. godine. Dakle, još 4 godine bi mogli, ako bude sve u redu, ako nam dozvole i ka naši kapaciteti koji smo zadovoljavajući, a nada sve financijska sredstva. Gotovo da mi se čini puno više vedrine nego možda zadnji put kad smo se družili. Znači, ovih godinu dana se dosta toga zgodnog moguće i odigrao. Da, zadovoljni smo i planom za 2015. Znate, evo, konkretno, ja ću reći, dobro, sad to sam mislio kasnije u okviru plana, ali Karlovačkoj županiji ćemo definitivno očistit ćemo Karlovačku od poljoprivrednih površine, bit će čiste od mina. Dakle, ove godine Karlovačka, Osječko-Baranjska i Požeško-Slavonska bit će poljoprivredne površine čiste. Odlično. No, na početku emisije možemo u centar o obilježavanju 4. travnja, dana koji je iza nas, a o kojem nam, recimo, pri početku, naravno, govori današnji gost. Mladene, to je nacionalni ili svjetski dan? To je međunarodni dan, svjetski. Dan. To je Opća skupština Ujedinjenih naroda je 2005. u prosincu donijela rezoluciju kojom je 4. travnja međunarodni dan svjesnosti o opasnostima od mina i pomoći u protuminskom djelovanju, a mi, vidite, bili smo nešto malo vidoviti i u Hrvatskoj, pa od 2002. godine obilježavamo travanj cijeli mjesec, kao što je svibanj mjesec zaštite od požara, tako je travanj mjesec zaštite od mina i naravno nije to slučajno. Vidite kako je lijepo toplo vrijeme došlo konačno nakon onih zima i vjetrova i ljudi idu prema prirodi. Logično. Idu izletnici, idu djeca, ali idu gospodarstvenici, idu poljoprivrednici, stočari, dakle, vraćaju se u prirodu i sad još dok nije toliko vegetacija nabujala, moraju se susret, nažalost, negdje i s našim oznakama. Minske opasnosti, da. Da, evo, moram priznati, prije samo nekoliko dana, ne znajući da ću raditi ovu emisiju, pitala me mlađa curica, 8 godina, ima, što su tata to mine? Da, što su mine, to je kompleksno pitanje, mislim odgovor je jako kompleksno. Znači, nisam je uvrijedio što je nisam dobro odgovorio, vjerojatno. Niste, dobro. Uglavnom recite, to je jedno veliko zlo. To je jedan veliki ostatak svakog rata, to je nešto što, evo, što je upućeno i protiv čovjeka, i protiv imovine, nada sve protiv žive sile, jel? Tako da je to strašna stra. Evo, konkretan podatak, dan ovoga časa, kad mi sad razgovaramo, kad bi u svijetu više nitko ne bi stavio ni jednu minu, trebalo bi 100 godina i ne znam koliko novaca da bi se svijet očistio od mina. Ali nažalost to nije tako, niti će vjerojatno nažalost tako i biti. Da, evo, zanima me konkretno u prvom dijelu, krajem prvog dijela emisije, zanima me trenutna situacija u zemlji s minski sumnjivim prostorom. Konkretno u Republici Hrvatskoj na današnji dan 527 četvornih kilometara u 10 županija, u 77 gradova i općina. Prošle godine smo očistili Dubrovačko-neretvansku i Virovitičko-podravsku županiju. Ove godine planiramo Vukovarsko-srijemsku i Brodsko-posavsku u cijelosti. Dakle, situacija, imamo osigurana sredstva, proračun je 431 milijun kuna, dakle, dostatno za ovaj sav plan. Ove godine kanimo vratiti 104 četvorna kilometra stanovnicima Republike Hrvatske na uporabu, odnosno čistog prostora. Jasno. Taj prostor je obilježen je sa 12.000 oznaka metalnih i očekujemo na tom prostoru 61.250 minsko-eksplozivnih sredstava. Puno sam rekao cifri, ali ovo je najgore da mi očekujemo doista
nalazila na tom prostoru toliko minsko-eksplozivnih sredstava. Ok, za sam kraj prvog dijela, koliko područja možemo nazvati, vole reći laici, podlim? Primjere Krka i pronađeni zvončići. Zvončići su nešto sasvim drugo. To moramo razlučiti. Tako je, od minsko-eksplozivnih sredstava. Mm-hmm. Mi imamo sva minsko područja i sumljiva i minska polja u Republici Hrvatskoj označena. Mi smo jako puno i skoro smo završili Nacionalni park Krku, međutim, zvončić je produkt iz orkana, one ogromne kazetne mine, streljiva i nutra ih je oko 250 komada. I doista teško je u prirodi. Gdje je točno kad je to bacano, to su bacani za avion, gdje je to raspršeno, gdje je palo. Pa mi smo 2013. našli, nažalost, na krovu u Klaićevoj bolnici u Zagrebu jedan zvončić, ostatak iz 1995. godine, kad je Zagreb raketiran. Dakle, uz ovih 61.250, što sam spomenuo, minsko-eksplozivnih sredstava, možemo očekivati iznenađenja putem tih zvončića, dakle na nekim područjima gdje ne znamo točno, jer to se rasprši, to ne možete uopće znati gdje su pali. To mi je drago da smo odmah u prvom dijelu emisije malo ipak raščlanili i da bude puno jasnije našim slušateljima. Kratka glazbena pauza. This is my heartbeat song and I'm gonna play it. Been so long I forgot how to turn it up. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Kad smo se spomenuli područja, to jest nekih stvari vezano, hajmo reći, prije svega smo raščlanili šta je to mina, šta nije, ali isto tako spomenuli smo se Krke. Kako je na Plitvicama ili recimo drugim atraktivnim turističkim središtima, da li postoji potencijalna opasnost? To je zanimalo mnoge dok sam pripremao ovu emisiju. Mislite na nacionalne parkove, parkove prirode. Upravo tako. Što se prvo, vratimo se, Krka je definitivno sigurna. Sigurno, tako je. Nema poglavito, mislim, staze i sve ovo, ne možete vidjeti više na oznaku, sve je očišćeno. Mm-hmm. Ovo je doista jedan slučajan primjer zvončića što su pronašli tako ljudi. I odmah se od toga hoće napraviti. Odmah se hoće napraviti da je na razminiranom području. To nije bilo na razminiranom području. To područje je obrađeno, to je riješeno, zvončići su maknuti i tako dalje. Nacionalni park Kopački rit. Mm-hmm. Tamo još ima oko 10 četvornih kilometara minski sumnjivog prostora. Nešto čak i pod vodom. Tako da je dosta teško, ali opet nije ono izravno uz turističke rute. Nije toliko blizu, tako da ne priječi turizmu, odnosno u tom gospodarskom dijelu. Velebit ima još, ali jako dobro je označen. Tako da mnogi turisti, planinari, nemamo tamo ni problema, ni incidenata, hvala Bogu, niti... Da, to je zgodno za primijetiti. Da, to nemamo, jer jako dobro je označeno i pa malo rješavamo i Velebit. Tako da, Tulovi greda, onaj dio, pa gore dalje, još se nalazi nešto, ali evo, i to se radi. Sveto Brdo, projekt veliki, turistički, to radimo sa strane Lovinca, Like, a i sa strane Zadarske, tako da... I Velebit ćemo, nadamo se, do 2019. očistiti. I drago mi je da u stvari na moje pitanje kako je na Plitvicama uopće bespredmetno je... Plitvice su u redu. Tak, Plitvicama nema ništa. Ne govorimo ovdje, međutim, Mladene, samo o minama iz Domovinskog rata. Bilježe se mine iz prijašnjih vremena. Da, da. To moramo isto podcrtati. Pa evo, našli smo i u Zagrebu, i na Borongaju, i pretpostavlja se da još ima aviobombi iz Drugog svjetskog rata. Mhm. Našli su se negdje iz Prvog svjetskog rata. I sad, logično pitanje, uz to se veže koliko mina ima rok trajanja. Okay, dobro. 80, 90, 100 godina. Mm-hmm. Ja sam se zapanio, ja nisam tehnički stručnjak za eksplozive i mina, ali su mi kolege, dečki koji se time bave, rekli da, ili ne, zavaravamo se mi ako neko pali korov, pa malo pali, zapali minsko polje, misli, tu su mine, sad ću ja sa vatrom, ne.
Ne. Da, čak se neki Karlovčani, to sam primijetio od, za, nakon, za, nakon prošle emisije koju smo imali pred jednu godinu dana, rekli su da li je moguće da se recimo mina, ajmo reći, kreće i riječnim dnom? Moguće je, moguće je, ali pravilo ona ostaje na području gdje mi snimamo, gdje snimamo mi, da, gdje je postavljena, snimamo mi rijeke i to možda malo se zavuče u mulj ili tako, ali opet, čujte, ovisno o načinu aktiviranja, da li stajanjem, da li potezanjem, ona je i dalje jako opasna. Bez obzira, mi smo sad, evo, bile su velike poplave u Gunji i dosta naših tvrtki je doniralo jedan veliki projekt i očistili su sve to, kako bi rekli, voda je donijela mine, nije, bile su one tamo, ali možda koji metar, ali uglavnom bitno je da mi znamo gdje su. Odlično. Evo, imali konkretno pitanje, imali i danas žrtava, prvo civilnih, kakva je statistika, Mladene, posljednjih godinu ili više godina? I kako se vodi uopće ta statistika? Vodimo od 91. pa vodimo od 96. prestanka rata, tako, pa vodimo od 98. ali ja bih rekao doista koliko je poginulo od 91. do danas. U 1355, opet cifre, incidenata, stradalo je 1979 ljudi. Od toga 511 smrtno, dakle cijelo selo, i 1122 s teškim tjelesnim ozljedama, a to je gubitak ekstremiteta, to znate. Dakle, jedno cijelo veliko selo invalida i nestalo smrtno selo. Tako da, strašen, to je velika cifra, zahvaljujući učestalim edukacijama, što je obveza i Hrvatskog centra za razminiranje u suradnji sa Zakladom Hrvatska bez mina, sa MUP-om, sa udrugom stradalnika, civilnih stradalnika Domovinskog rata. I uvijek održava se, cijele godine se održavaju te edukacije. Na kraju krajeva, zahvaljujući i vama i mediju i našim ovakvim emisijama diljem Hrvatske, poglavito u travnju, taj broj je izuzetno smanjen, odnosno ove godine smo imali samo jednu tešku tjelesnu ozljedu kod Drniša i pirotehničar, nažalost. Prošle godine smo imali dva civila, to smo, ja mislim, sjećam se, to je bilo u veljači, 14. veljače prošle godine, Oštarije, dakle, kod Josipdola, u vojarni, sakupljači sekundarne sirovine, jedan je smrtno stradao, jedan teško tjelesna ozljeda. Da. To je zadnje od civila što je bilo zadavanje. Ali spomenuli smo i ljude iz struke i oni mogu stradati. Biti u službi, pirotehničar, kome se, hajmo reći, može čak reći preporučuje? Koliko je, ili da bi bili jasniji sa pitanjem, koliko je opasnije od recimo posla pilota, radnika na električnim vodovima ili slično? Ja mislim da je opasnije. Ipak. Ipak je opasnije. Pilot, vidite, statistika tih nesreća i akcidenata nije velika u odnosu na broj letova dnevnih u cijelom svijetu. Jel? Nisam dugo, dugo godinama čuo da je stradao djelatnik HEP-a, recimo, a pirotehničari znaju, evo, od 1991. 204 pirotehničara su stradala, od toga 60 smrtno. Dakle, jedna isto dosta velika brojka. Oni su izuzetno obučeni, ali šta pokazuje statistika? Nažalost, da ljudi sa iskustvom velikim, dakle, to su sve ljudi između 40 i 50 godina, 45 pa prema 50, koji su zadnje stradali. Dakle, to su iskusni ljudi. Iskusni, da, to da, brine. To je problem, ne mladi. Mm-hmm. Mladi su, dakle, oni su svježi, oni su obučeni, oni dosta paze, a ovi možda misle da manirom iskustva svojim ili olako neka drži da nije ovaj, da neće se ništa dogoditi. Prevelika sigurnost se ne preporučuje, očito. Evo, kad nije čovjek, za kraj drugog dijela emisije, postoji robot pirotehničar. Kako smo tehnološki opremljeni? Pa postoji jedna priča o jednom robotu, pa postoji priča o pčelama, pa o zračnom izviđanju, pa o štakorima. Gledajte, mi u Hrvatskoj imamo tri metode. Stroj, pas, čovjek. Da li ide stroj, da li ide pas, uvijek iza njih ide čovjek. Prema tome, najskuplja metoda, najsigurnija. Kratka glazbena pauza. Trend Radio. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz.
Mladene, govorili smo evo, o robotima, ali o ljudskim kapacitetima u službi ćemo u pohvalama ili ima problematike? Nema. Mi smo, nažalost, ja uvijek kažem, u Republici Hrvatskoj stvorili brend razminiranja. Mm. Dakle, imamo cjelokupan know-how, izvozni proizvod može biti, tako da od proizvođača strojeva, opreme i drugih pomagala, do evo i samih obučenih, izuzetno obučenih stručnih pirotehničara, do sustava našeg Hrvatskog centra za razminiranje ustroja. Evo, mi smo doista jedni u svijetu među prvima, to su rekli drugi, ne mi. I evo, slijedom toga, ove godine ću samo spomenuti, zadnji tjedan u travnju imamo 12. međunarodno savjetovanje o protuminskom djelovanju. Dolazi nam oko 200 ljudi iz 40 zemalja svijeta, koji imaju i nemaju minski problem, koji su bilo involvirani na neki način u toj problematici. Mi to evo, svake godine razmjenjujemo iskustva, evo, i svoja. I da, tako. Realno, Mladene, dok smo bili klinci, nismo sanjali da ćemo imati takav problem u zemlji. Ne, sigurno. Da, tako da nije ni čudo da ljudi dolaze. Čuli smo za neke mine, nešto tako je, postoji, upravo, ali nažalost... Tako. No, govorimo u nastavku o upozorbama na oznake i koja su pravila ponašanja u minskom prostoru i uz njega. Moramo to konkretno objasniti. Da, uvodno bih rekao da zadnjih 2-3 godine pada broj uništenih, otuđenih, premještenih od naših oznaka, jer mi smo obvezni po zakonu svake godine zanavljati oznake minske opasnosti. Uspoređujemo ih sa našim geoinformacijskim sustavom, gdje imamo sustav u svaku oznaku kojom kontroliramo tu oznaku na terenu. Prema tome, zamjetan je pad, dakle, tih otuđenja. E sad, da li je to možemo zahvaliti i ovakvim opet našim emisijama i našim konstantnim upozorbama ili jedno represivnoj mjeri, a to je da je zakonski zapriječena kazna od 2 do 10 000 kuna. Ipak. Imali smo slučajeva kažnjavanja. Dakle, mi smo takvi ljudi, kad nas lupiš po džepu, mi ćemo razmišljati... O tome se radi. Koliko god to grubo zvučalo, represivni taj trenutak, taj faktor odigrava svoje. Odigrava, definitivno. Tako da imamo manje i manje je ulazaka, naravno. Što, jer ajmo usporediti, da slušateljima malo približimo ovo, naša oznaka i usporediti sa znakom osmerokutnim stop na raskršću. Dobro. Dakle, da li vi stanete samo zbog policije? Ne. Mm-hmm. Stanete da ne bi šleper naišao. Upravo tako. Da, recimo, gdje ste onda? Tako, evo, tretirati treba tako i našu oznaku. Dakle, ne ulaziti iza oznake u minski sumnjivo područje, ne ju premještati, dirati, otuđivati. A nada sve, ako se susretnete u bilo kojem području, bilo gdje, sa kakvom metalnom napravom, koju možemo misliti je mina, nije mina, nešto čudno što niste vidjeli, pustimo adrenalin, znatiželju, ne znam, samouvjerenost. Nemojmo se sagibati, pružati ruku prema tome. To može biti i onaj zvončić koji je izuzetno opasan, ili mina. Prema tome, 112, 192, postoje ljudi koji to znaju, koji znaju šta napraviti s tim sredstvom, da li je deaktivirati, da li je aktivirati, uništiti. Pustimo stručnjacima, neka obave svoj posao. A malo prije nadovezao bi se na naše edukacije, opet moram spomenuti činjenicu da mi od studenog 2004. godine nemamo stradavanje osobe mlađe od 18 godina. Dakle, što je djece. Odličan podatak. Dakle, to je podatak koji govori... To je 11 svim, godine, ili tako, da, Mladene? U korist svim našim edukacijama. Mi konstantno kroz cijelu školsku godinu provodimo različiti vid od 1. do 4. i od 5. do 8. razreda. Djeca su izvanredan medij. Evo, imali smo slučaj, recimo tu Josipdol, starije, držimo predavanje, kolege iz protueksplozijskih odjela policijskih uprava donesu, surađujemo jako puno tu, pogotovo na Karlovačkoj, naprave školske i tako, da je Andrejković, evo, ima moj tata doma. Sjajno. Da. No, baš nam prije misije se malo onako šalili, što ako čovjek donese sa sobom, recimo, par primjeraka mina, ja sam rekao, ja ću ko voditelj jednostavno izaći iz studija. Ovoga, da, to je određeni strah, no straha i valja imati. Dakle, mu provodiš dalje cijele godine
akciju manje oružja, manje tragedija, to radimo skupa. Prema tome, ko ima bilo kakva takva sredstva, nek donese ili pozove. Kaže, moj tata ima to. Da. Vidio sam, odlično. Da, pitali, gdje ti je tata? Gdje ti je tata, okej. Okay. No, moramo biti ozbiljni do samog kraja. Da li je naša županija, Mladene, konkretno u minskom problemu? Prosječno, nije niti najmanje, niti najviše. Karlovačka županija ima 56,8 četvornih kilometara. Ove godine kanimo 12,8 razminirati. Dakle, sve poljoprivredne površine, ponavljam, ćemo u Karlovačkoj županiji završiti. I bit će još projekata oko područja gdje su mine, to se zna. Uputio bi sve slušatelje. Sam grad Karlovac, da li ima minski sumnjivog prostora? Već 3 godine nema. Odlično. Hvala Bogu, vi ste mirni. Ali evo, koga zanima, MIS portal, naša stranica www.hcr.hr, imate sa strane desno MIS portal, kliknete i možete na Karlovačku županiju izumirati, približiti i vidjeti točno gdje su minska sumnjiva područja. Biće dosta projekata ove godine, dosta će se tu raditi, da sad ne čitam, nemamo toliko vremena, gdje sve, ali evo, kanimo 12,8 četvornih kilometara, pa evo, ide na godinu, kad se vidimo, možemo reći, evo, za toliko smo smanjili, manje idemo, sve idemo prema 2019. Što će mi biti posebno drago, naše ponovno druženje. Riječ za kraj našeg gosta, Mladena Crnkovića, glasnogovornika Hrvatskog centra za razminiranje. Evo, hvala vam lijepa što ste nam dali mogućnost da na ovaj način upozorimo naše stanovništvo i doista čuvajte se minske opasnosti i čuvajte i nemojte ići iza naših oznaka. Mladene, hvala lijepo na gostovanju. Hvala vam. Ova emisija je sufinancirana od strane Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Tajan Radio. Najbolji gradski zvuk.